voditeljice programa zadnji put odjavljuju govor. Ajme, Iva, možeš li vjerovati da smo i mi došli do kraja? Ne mogu. Imam osjećaj kao da smo jučer sjedile na ovim tribinama i čekale da nas prozovu u vrstu za prvi razred. Tada nam se 8 godina činilo kao da nikada neće proći. A sada, nakon 8 godina, stojimo ovdje, na našem ispraćaju i pitamo se kako su brzo sve te godine prošle. Pa Petra, hajdemo se mi onda oprostiti od naših učitelja i škole, a kasnije ćemo se pitati kad su godine prije prošle. Prije svega, vratit ćemo se na početak, gdje je sve i počelo, u učionicu 5, sa našom učiteljicom od 1. do 4. razreda, Vatroslavom Jelčić. Hvala! Naša jedna jedina razrednica, Karolina Jurjević-Orašinović. Naša Caroline. U 7. razredu nam je došla, mislimo da i sama nije bila svjesna što ju s našim razredom čeka. S njom su u 7. razredu došle i opomene, s kojima smo se svi kolektivno uplašili, ali do kraja opomene je poništila ona nam. Mi smo uvijek bili najbolji prema njoj, iako joj nikad nismo rekli, zahvali smo joj što je ovaj razred upotpunila do savršenstva. Hvala je što je uvijek bila tu za nas, u svim situacijama koje su nas našle. Hvala je što nam je u školi bila druga mama. Bez kraju se smo zahvali na svemu i da možemo poveli bi nju u sred. Hvala vam na nezaboravnom iskustvu! Na kraju ovim govorom zatvaramo jedno poglavlje u ovoj školi i zahvaljujemo se svima koji su bili zapisani u njemu. Obiteljima i svima vama koji ste došli danas ovdje kako bismo zajedno proslavili kraj jednog važnog poglavlja u našim životima. Sjećanja na razredne projekte, ekskurzije, druženja i sve one male trenutke koji su nas oblikovali u ljude kakvi smo danas, ostaju zauvijek urezana u našim srcima. Kao 8B razred odlučili smo na jedan zanimljiv i šaljiv način oprostiti se i zahvaliti našim nastavnicima. Tijekom ovih godina zajedničkog učenja, smijeha, a ponekad i suza, izgradili smo sva znanja te nezaboravne uspomene. Naši su nastavnici uvijek bili uz nas, usmjeravali nas, poticali i podržavali. I za to smo im neizmjerno zahvalni. Danas se ne opraštamo samo od osnovne škole. Opraštamo se i od svih ovih divnih ljudi koji su je svojim osmijehom krasili. Radujemo se novim izazovima. Sa sobom nosimo sve što ste nas naučili. Od nas veliki pozdrav i zadnja velika hvala! Evo, ovo je prilika da na ovaj svečan dan, kako u našoj školi, tako i u vašim obiteljima, vam kažem nekoliko riječi i pošaljem nekoliko poruka. Ali prije poruka najprije bih rekao i istaknuo kako ste, kao i svaka generacija, i vi bili specifični na svoj način. Ta specifičnost, ja ću istaknuti samo onu pozitivnu, je ta da ste zaista postigli, ja mislim, učiteljica iz tjelesne zdravstvene kulture isprave vam krivo. Kažem da ste postigli najbolje sportske rezultate, evo koliko se ja prema sjećam. I učenici, i učitelji, i uspjeh u redovnoj nastavi, uspjeh u izvannastavnim aktivnostima, uspjeh u vladanju. Dakle, po svim tim kriterijima priznanje za učenicu generacije osvojila Ema Kovačević. Svi vi koji ste dobili izabrali nagrade i za svi učenici generacije, ali evo, između vas koji izabrali jednu koja je ipak vrh piramide. Hvala. Kod nas je došao tek u drugom polugodištu 6. razreda, ali imam osjećaj kao da se samo od početka. Po svima su se brzo sjetila i postala se jako bitan dio nekog razreda. Netko na koga se možemo osloniti. Djelali smo i dobre i loše trenutke. Uljepšala si
Uljepšala su nam ove zadnje dvije godine nastave svojom pozitivom, i zbog toga ćeš nam svima ostati u jako lijepim sjećanjem. Ponosni smo na tvoje uspjehe i sve lijepe stvari koje su se dogodile tijekom ovih 8 godina osnovne škole. Osobno mi je žao što više nećemo dijeliti klupu, ali ćemo uvijek imati predivna sjećanja. Te se nadam da ćemo se nastaviti družiti i nakon što ovo sve završi. Još jednom ti čestitam na svom tom trudu i radu i od srca ti želimo da tako nastavi. Što ste me natjerali da ponovno sebe motiviram, pokrenem i što ste dali mi onako vjeru da još uvijek mladi žele se kretati i baviti sportom. Hvala vama, dragi roditelji. Što dajete podršku u svemu tome, hvala dragim mojim kolegicama i kolegama što su uvijek bili tu u svemu, ravnatelju što nam je velika podrška i prati nas gdje god odemo. I moram samo istaknuti još veliku zahvalu i žao mi je što moje kolegice nema, a to je Kornelija Lombar koja je uskočila u svakom trenutku da nam pomogne i da pomogne njima da budu ovako uspješni. Ali ovdje sam samo da bi istaknula kako uvijek neko malo iskoči. Znači moramo proglašiti sportaše generacije i nije bilo lako. Znači bilo je onako na knap. Knap je, gusto, svi su dobri, svi su odlični, ali ono mora biti neko najbolje. Ove puta imamo njih dvoje i što mi je velika čast. Mogu reći da su sportaš i sportašica generacije, Igor Stanković i Lana Kuk. I još imate i ovo. Vi ćete uvijek biti dio osnovne škole Ivan Brankovačić, zapravo nje dio ćete ponijeti sa sobom, evo ja vas molim da me slušate, a jedan dio sebe ostavljate ovdje, kao što mi zadržavamo dio vas u sebi. Vi ste ta jedna posebna generacija, imamo puno razloga da vas pamtimo, a pamtit ćemo vas po vašoj individualnosti, po vašim razredima, ali i po ovim uspjesima koje ste ostvarili i po nekim drugim stvarima koje ja rekao sam nećemo da vas pominjati. Dakle, ja vam samo želim reći da je ovo zaista svečan dan i da vas molim da taj dan ostaje do kraja svečan, da vam se ne dogodi da napravite nešto što vam neće biti ugodno u nekom budućem vremenu da se toga sjetite. Znači, ono što danas činite, to vam određuje ono što vas čeka u budućem životu. Budite sretni, zaista je ovo radostan dan, ali neka taj dan i ostane radostan do kraja. Dakle, budite, pazite jedni na druge, čuvajte se i da zaista nastavite se družiti. Pred vama je sada i odlazak u različite srednje škole, vaši se životi križaju, dakle odlazite drugačijim drugim stazama, ali sam siguran da ovo prijateljstvo koje ćete ponijeti iz osnovne škole ostaje za cijeli život. Vama su vrata osnovne škole Ivan Brankovačić uvijek otvorena, bit će nam drago. Ja sam se danas sreo sa učenicima koji su otišli u srednju školu i bilo mi se drago poslije godinu dana vratiti i javiti pojedinim učiteljima. Evo, mi to očekujemo da ćete vi još takav osjećaj nositi u sebi. Sretno vam i doviđenja. Thank you.
Još se tebe sjetim često. Oh.